Dr. Dautović iz Travnika je objavio jedan članak koji vrvi neistinama, frazama. Da li on nešto zna o piramidama? Ne zna. Da li on nešto zna o ovom projektu? Očigledno ne zna jer nije dolazio. Da li ima iskustva sa piramidama? Za razliku od mene koji sam prošao čitav svijet, istraživao bukvalno piramide na 6 kontinenata, on ih je vjerojatno vidio na televiziji. Što se mene tiče, njegov ovakav nastup nije jedini, bilo ih je prije 15 godina i moj stav prema njima uvijek je isti. Riječ je o irelevantnim ljudima, potpuno nevažnim jer ne nastupaju sa naučnim argumentima. U nauci se zna naučna metodologija. 2005. nakon par decenija boravka u Americi, dolazim u Bosnu i Hercegovinu, posjećujem Visoko, postavljam hipotezu o postojanju prvih evropskih piramida i način na koji sam radio za mene je bio sasvim logičan. Postavio sam hipotezu, primjenjivao sam interdisciplinarni naučni pristup i dokazivao sam o čemu je riječ. Šta je to? Ko, kada, kako i zašto. I to je uobičajen naučni proces. Ja sam, recimo u ovoj knjizi koja se zove Meditacija na svetim mjestima planete, počeo da radim fokusirane meditacije, gdje kad se nađem na vrlo važnom energetski potentnom mjestu, opustim se, ide meditacija, postavljam pitanja ko, kada, kako i zašto. Ko, kada, kako i zašto. Odgovore koje dobijam prve 2 sekunde najčešće su ispravni. Primjenjivao sam interdisciplinarni naučni pristup, jer već od 3. sekunde racio preuzima i kontaminira dotok informacija. I to je uobičajen naučni proces. O tome sam pisao više knjiga, osobito u ovoj posljednjoj meditaciji na svetim mjestima od Bugarske do Kajlaša na Tibetu, u Izraelu i tako dalje, gdje otprilike sam se doveo do tog stadija tehnike da mi slike same naviru, nekada kao filmovi, nekada kao odgovori, i obično što primim prve 2-3 sekunde, što nije kontaminirano našim racijom, našim umom, obično to prihvatam kao dosta vjerodostojno.